glavni motivator za pokretanje tvrtke nam je bilo idemo napraviti tvrtku u kojoj će raditi onakvi konzultanti kakvi smo željeli da dolaze nama dok smo bili u korporacijama. Ali smo rekli, ok, jednog dana stvarno kad narastemo, kad postanemo velika firma, bit će nas 10. Poslovna inteligencija je fantastičan tim od skoro 140 ljudi koji svakodnevno razvijaju analitička rješenja koja kompanijama pomažu donositi bolje poslovne odluke. Prije nekoliko dana smo dobili potvrdu od analitičke kuće Forrester da je naš data privacy manager ušao u Forrester Wave za 2020. godinu. To je vrlo bitno jer sve tvrtke koje kupuju takva rješenja, njima je bitno da takav software se nalazi u takvom izvještaju jer to znači da je globalno prepoznat, to je mu lijeva dodatno povjerenje. Ja mislim da je prednost što nas je troje. Odluke koje donosimo su promišljenije, kompletnije, sa uvažavanjem puno šire slike nego što bi to bilo da je donosi jedna osoba. Gle, nemam ni sad tehniku, moram se podsjetiti kako se igra. Evo vidiš, odlično je. Skoro si me izbacala sa stola. Mi smo jedna od rijetkih IT firmi koja ima skoro 50% zaposlenih žena i to na svim strukturama. Dapače, u upravi su dvije žene i jedan muškarac, a na ostalim razinama je to otprilike pola-pola. Mi smo jedina firma u Hrvatskoj koja ima Manforce napredni i Deadforce standard koji zapravo potvrđuje našim zaposlenicima da procese u ljudskim potencijalima smo organizirali na način da im osiguramo balans poslovnog i privatnog. Sad smo u nekoj fazi da radimo strategiju za sljedećih 5 godina. Sa ove pozicije gdje smo sada, koja je u stvari vrlo ugodna, gdje smo mi konkurentni u svijetu, da probamo napraviti jedan korak dalje, da zaista u ovim područjima u kojima jesmo postanemo globalni lideri i šire prepoznatljivi nego što smo sada.